Jeste li se ikad pitali kako je nastao Bitcoin? Ali cijela priča na jednom mjestu. Međutim, prije toga, recite vi meni, da li vi uopće vjerujete u Bitcoin? Holdate li Bitcoin? Imate li Bitcoina u vašem portfelju? Koliki postotak portfelja je u vašem Bitcoinu? Za vas dolje su komentari i bit će mi drago da napišete i opalite jedan jedini like. Dolje ispod imate link u pinanom komentaru. Na njemu se nalazi ovaj članak kako je nastao Bitcoin. Cijela priča od 2008. do 2026. Jedan nevjerojatan tekst. Vjerujem da ćete uživati u svakoj sekundi, u svakoj rečenici, u svakom dijelu ove priče. Zaista smo se potrudili. Puno toga za vas na jednom mjestu. Ako ste početnik, ako ste već duže u ovoj priči, evo, mi smo od srca za sve vas spremili na portalu Kripto Teme na kojem svakodnevno izlaze najnovije vijesti iz kripto svijeta, sve ono što vas zanima, sve što se događa u ovom svijetu, sve to ćete pronaći na kriptoteme.io. Kako je nastao Bitcoin, to je tema ovog videa i to je tema članka i zato dolje ispod link vas čeka. Uživajte na Kripto Teme.